Dobar dan, ja sam potpisao ugovore, evo to je ono što vam mogu reći. Evo, koristim priliku da vam čestitam. Prošli ste na ovom natječaju koji smo imali, bilo je 55 ponuda. Znate da je 12 stanova bilo na natječaju. 6 dvosobnih, 6 trosobnih. To je sad već 24 stana, ovdje u ove 4 zgrade. Radimo projektnu dokumentaciju, nadam se uskoro da bi mogli raspisati natječaj za iduću koja bi bila iza ove prve dvije zgrade. Mislim da se mjera pokazala kao dobra, jer najbolje pokazuje broj glas koji se kandidira za ove stane koji su trenutno bili na natječaju. A kažem, evo, to je jedna od mjera koje mi kao grad provodimo vezano uz demografiju, uz mlade obitelji u gradu Slavonskom Brodu. Druga mjera je odmah tu iza ove zgrade, vidjet ćete nove kuće koje se grade, to su većina, znači, naše parcele gdje su mlade obitelji ili zajednice dobili pravo građenja na 99 godina i grade obiteljske kuće. Trenutno imamo potpisanih 40 ugovora, znači 40 obitelji koje su zainteresirane za taj način zbrinjavanja. I znači da ovdje mala beba, znači mi smo povećali ove naknade za bebe od prvorođene bebe 2.500 kuna plus 5.000 kuna opreme, znači od prevencije i sve ono što treba. Druga beba je 3.500 kuna, treća i ostale 5.000 kuna. S tim da već od zadnje dvije godine uz to dodajemo i božićnicu za one bebe koje se te godine rode u gradu Slavonskom Brodu, bez obzira bila prva, druga ili peta, to je nekih 750 kuna. Ovdje smo evo, neki dan otvorili i dječji vrtić, tako da se ne trebate brinuti, ima mjesta, znači za dječji vrtić, sve tu blizu, tako da evo, to je ono što grad radi. Još je zapravo do česti, da želim ja bih rekao sretan boravak u ovim stanovima, da se što više zadržite i da ih na kraju za 10 godina otkupite. Nema povoljnije investicije ne samo u Republici Hrvatske, nego i šire, nego što je ova mjera koju mi kao grad jedini provodimo u državi.